HDZ je suzdržan oko tog pitanja. Ono što je važno reći, to je jedna odluka koja je politički donesena još u svibnju. Ovo će sutra biti samo formaliziranje te političke odluke. Svaka stranka u Europskoj pučkoj stranci, odnosno njihov status, korespondira i sa statusom države na putu prema Europskoj uniji. Dakle, status pridruženog člana korespondira sa statusom Srbije kao zemlja kandidat za Europsku uniju. Za punopravno članstvo SNS-a u Europskoj pučkoj stranci je potrebno da Srbija prvo ispuni sve kriterije, završi pristupne pregovore i postane članicom Europske unije. Na tom planu smatramo da se od SNS-a očekuje ispunjavanje svih kriterija, što uključuje naravno pitanje rješavanja takozvane regionalne jurisdikcije, puna suradnja sa Haškim tribunalom, poštivanje prava nacionalnih manjina, pa tako i hrvatske manjine u Srbiji, rješavanje, odnosno rasvjetljavanje sudbine nestalih. I na tom tragu ćemo naravno očekivati od SNS-a kao ključnog čimbenika u vladi Srbije da ispuni sve te kriterije. Među tim kriterijima, kao što znate, jest i jedan sudski mehanizam za odštetu. Dakle, sve to nabrojeno već u zajedničkim stajalištima. Kao stranka koja ima ključnu snagu vladi Srbije, očekuje se od SNS-a da ima jednu politiku koja će ići ka rješavanju svih tih otvorenih pitanja. S naše strane, mi smo naravno spremni upravo imati isto tako jednu politiku koja će biti fokusirana na rješavanju svih otvorenih pitanja sa Srbijom.